SIPA u akciji Potencijal uhapšeno 6 osoba zbog nedopuštene trgovine lijekovima i trgovine ljudima. Na području Tuzle su prilikom pretresa jednog objekta na licu mjesta zatečene 4 ženske osobe, potencijalne žrtve trgovine ljudima koje su na adekvatan način zbrinute. U okviru operativne akcije Potencijal, pripadnici SIPA-e jučer su također izvršili pretrese objekata na 12 lokacija na području Tuzle, Živinica, Bijeljine, Ugljevika i Mrkonjić grada. Prilikom izvršenih pretresa pronađena je i privremeno oduzeta veća količina medicinskih preparata za stimulaciju porijeklom iz Indije. Također na području Tuzle prilikom pretresa jednog objekta zatečene su 4 ženske osobe, potencijalne žrtve trgovine ljudima, koje su na adekvatan način zbrinute.